skrbnik toga arhiva, tako da ste vi zapravo vjerojatno uz njegovu asistenciju bili u prilici pregledati tu arhivsku zbirku. U svakom slučaju zanimljivo je bilo vidjeti neki prepis između Andrije Torkvata Brlića i recimo Josipa Juraja Strossmayera u istog razdoblja. Bila je priča o Josipu Štadleru, o njegovom životu i školovanju. Mnogi Brođani ne znaju da je Andrija Torkvat Brlić bio njegov, da tako kažem, mentor, a i u jednu ruku i sponzor u školovanju u tom razdoblju i u neku ruku pomagao mu je i Josip Juraj Strossmayer. No, na stranu to, spomenuli ste znanstvene skupove. Moramo reći da sve češće organizirate zapravo znanstvene skupove posljednjih godina. Koliki je njihov značaj u vašem radu i koliki je interes znanstvenika iz regije za međusobnu razmjenu mišljenja? Pa da, evo onaj prvi dio vašeg pitanja, znači odgovor je kratak. Evo, mi smo sad u zadnjih godina nastojimo da održimo jednom godišnje jedan takav malo veći, ambiciozniji skup na neku važniju temu koji bi znači privukao jedan malo širi međunarodni krug izlagača. A općenito, kada je riječ o simpozijima, odnosno znanstvenim skupovima, mislim da je to potpuno jasno da su simpozije nešto vrlo važno za život znanstvene zajednice, za razmjenu istraživačkih problema, spoznaja, pitanja i da su oni, znači, uz znanstvene časopise u biti nekakav najvažniji oblik i uz naravno sveučilišni rad, sveučilišnu nastavu i tako dalje, općenito visokoškolski rad i to, nekakav najvažniji oblik komunikacije unutar same znanstvene zajednice. I kažem, meni osobno je posebno zanimljivo to takav način organiziranja znanstvenih skupova gdje vi unaprijed ne znate ko će vam se sve javiti. Nastojite znači što šire pozvati i informirati potencijalne sudionike i ustanove koje bi to moglo zanimati o temi skupa i onda zapravo u toj povratnoj informaciji u javljanju stručnjaka i istraživača raznih naraštaja sa raznih institucija zapravo dobijete nekakvu sliku o tome koliko je neka tema zanimljiva, ko se sve njome bavi, iz kojih aspekata i tako dalje. I to mislim da je ovako jedna od najzanimljivijih stvari vezanih za znanstvene skupove. Kad ste već spomenuli zanimljive teme, možemo se malo dotaknuti i današnjeg vremena. Što vi kao povjesničar mislite, jesmo li kao nacija pomalo opsjednuti, da tako kažem, poviješću, pogotovo u političke svrhe? I treba li zapravo, kako se često čuje, povijest zapravo ostaviti povjesničarima? Pa ja ne znam, ne bih rekao da smo baš pretjerano ili puno više od drugih naroda opsjednuti svojom prošlošću i poviješću. Vjerujem da je to dosta slično i kod većine drugih naroda. I ne mislim da povijest treba ostaviti povjesničarima, iako znam da recimo političari to često spominju kao ovako zgodnu poštapalicu u nekim prilikama. Mislim da se za povijest imaju pravo zanimati pa i baviti se njome u krajnjoj liniji, pa i objavljivati, ako nešto napišu, i objavljivati radove ako imaju mogućnosti. I ljudi koji nisu profesionalni školovani povjesničari, s tim da naravno drugo je pitanje nekakve znanstvene relevantnosti, objektivnosti i tako dalje rezultata takvoga, recimo, amaterskog rada. Ali to je tema za sebe. Tako da, mislim, kada je riječ o nekoj posebnoj opsjednutosti, naravno da postoje određene teme iz povijesti, iz prošlosti koje su kontroverzne i oko kojih u društvu postoje različita stanovišta koja su često puta međusobno sukobljena
ali... Koliko je zapravo opasno, danas se čuje izraz, krojiti povijest? Često smo svjedoci da je društvo opterećeno posljednjih 20 godina pitanjima gdje je i tko bio 1941. godine, gdje je tko bio 1991. godine. Postoje li ta pitanja kočnica u nekom daljnjem razvoju društva? I uostalom, evo, možemo odmah spomenuti i jedno izdanje koje ste ovdje i donijeli, a u kojem su sažete teme koje se tiču, evo, i Domovinskog rata i ovih nekih stvari. Da, mislite, znači radi se o ovoj knjizi Dokumenti institucija pobunjenih Srba u Republici Hrvatskoj. To je već knjiga 18 sa kojom se ta velika serija zapravo završava. Znači to je naše suizdanje sa Hrvatskim memorijalno-dokumentacijskim centrom Domovinskog rata i to je znači također jedna od ovih knjiga gdje se objavljuje povijesna građa, odnosno dokumenti, odnosno kao što sam rekao ovaj temeljni sloj historiografije koji ima biti neprolaznu istraživačku vrijednost. Kada je riječ o tim, znači okrenutosti tim nekim prijelomnim i prijepornim godinama kao što je, evo, što ste spomenuli, 41., 91. i tako dalje. Znači, meni je, mislim, mene osobno kao istraživača baš ti periodi nešto osobito ne privlači, jer kao što sam rekao, bavim se puno starijom poviješću, ali... Pitam to pitanje čisto zbog toga jer čini se da je društvo opterećeno tim pitanjima, barem s povijesnog nekog aspekta, ali tu se često manipulira izrazom krojenje povijesti. Da, to je interesantan izraz, krojenje i možda još interesantniji prekrajanje povijesti. Znači kao da postoji nekakva konačno utvrđena istina o povijesti koju neki iz svojih osobnih ili nekih drugih političkih i tako dalje motiva pokušavaju preokrenuti, prekrojiti na nekakav drugi način, pa se onda tu javlja i termin revizionizam, znači da li je to oko toga isto među povjesničarima postoji prijepor, da li je to nešto nužno negativno, znači što zapravo to uopće znači. Ja sam nedavno baš čitao jedan zanimljiv članak jednog od najistaknutijih slovenskih povjesničara Petera Štiha u prilog revizionizmu, da je revizionizam nešto što je zapravo nužno potrebno, ne samo povijesti, nego i svakoj znanosti, u smislu da uvijek iznova morate revidirati čak i one povijesne istine ili činjenice za koje se smatra da su pouzdano utvrđene, zato što svaki novi naraštaj povjesničara ne samo da može iznaći neke nove izvore, neke nove podatke, nego i postavlja neka druga istraživačka pitanja i iznova sagledava neke stare stvari kojima smo se ranije bavili. Tako da s te strane gledano nasuprot revizionizmu bi stajao nekakav valjda dogmatizam koji inzistira na nedodirljivosti nekih povijesnih činjenica i na tome da su neke stvari tabu teme i tako dalje. Ja mislim da je to nešto što bi povjesničarima trebalo biti odbojnije nego li revizija ili revidiranje povijesnih istina. Ja sad, da li se sa tim takvim sporovima može pretjerati u širem nekakvom društvenom okruženju? Vjerojatno ste u pravu, pogotovo ako to ide na uštrb nekih drugih važnih ili važnijih pitanja gdje onda ako se ne možete njima pozabaviti ili nemate rješenja za njih, onda to vrijeme zauzimate, trošite na ovakve nekakve često puta jalove rasprave o povijesti. Postavlja se pitanje kako će tu povijest sutra gledati i tumačiti mlađi naraštaj. Jedna od vaših godišnjih aktivnosti vezano je upravo za mlade povjesničare. Kolika je zainteresiranost mladih za
povijest Slavonije, evo recimo općenito, i kako ste zadovoljni kvalitetom radova prijavljenih na natječaju koji vaša ustanova raspisuje godišnje?